S obzirom na moju ulogu predsjednika Stranke pravde i pomirenja i od nedavno ministra u Vladi Republike Srbije zaduženog za pomirenje, regionalnu saradnju i društvenu stabilnost kao jako težak izazov u narednom periodu. Živimo u jednom veoma turbulentnom vremenu. U ovoj prilici, u ovom danu, na ovom mjestu ne bih volio mnogo da pričam o politici. Moji stavovi su poznati. Svake godine sam u Srebrenici. Stavovi naše stranke, našeg pokreta i naše politike su u tom duhu, kako već i znate, nema potrebe ovdje sada da bilo šta naglašavam. Srebrenica je najbolnija riječ za Bošnjake i danas trebamo biti u duhu te boli, ponašati se u tom duhu i možemo u ostalim danima praktikovati politiku.